Da je ljubav prema matematici u Dalmaciji itekako živa, dokazuje Dalmatinski festival matematike koji je održan i ove godine u velikom broju. Čak 760 učenika podijeljenih u 190 ekipa sudjelovalo je u ovom natjecanju iz matematike za učenike osnovnih i srednjih škola. Ovo je ekipno regionalno natjecanje učenika osnovnih i srednjih škola u Dalmacije. Dakle, sudjeluju učenici iz Splitsko-dalmatinske županije, Zadarske, Šibensko-kninske i Dubrovačko-neretvanske županije zajedno sa svojim mentorima koji su im došli u pratnju. Imamo oko 190 ekipa, što je skoro 800 učenika koji se danas natječu iz matematike i u raznim kategorijama. Ekipno natjecanje odvija se u 4 kategorije prema uzrastu. U prvoj su učenici 3. i 4. razreda osnovne škole, zatim 5. i 6. te 7. i 8. U posljednjoj kategoriji su učenici srednje škole. Ono što je specifično da je natjecanje ekipno, što znači da svi zajedno, svi članovi ekipe moraju rješavati zadatke, ali su i zadaci raspoređeni po uzrastu, pa ne može, moraju podijeliti zadatke i svak mora odraditi svoj dio posla, što ih posebno veseli jer tu moraju pokazati ne samo matematičko znanje, nego i organizaciju dobru, međusobnu podjelu poslova, timski rad, suradnju, pomaganje međusobno kad nešto zapne, upute itd. i to njih posebno veseli. U prvom planu je primjena matematike, stoga su zadaci stavljeni u kontekst svakodnevnog života. Cilj je da pokažemo kako matematika može biti zabavna, kako je ona zapravo primjenjiva u raznim okolnostima i zadaci tako i jesu postavljeni i učenicima su puno draži takvi zadaci jer ponekad vide i nekakav smisao i cilj, odnosno namjenu takvog matematičkog znanja koju oni imaju, pa se vidi da se isplati matematiku učiti, a cilj nam je zapravo popularizirati matematiku, ostaviti, produžiti taj interes učenika za matematiku što duže, jer mi znamo da je matematika teška, to je normalno, kad moramo uložiti puno truda i rada da bi dobili neke rezultate, ali zato treba stalno raditi na tome da motiviramo učenike. Cilj je potaknuti djecu da se stalno druže s matematikom. Pročelnik sveučilišnog odjela za stručne studije Petar Pepur istaknuo je kako je važno odvojiti vrijeme za djecu jer su oni budući studenti. Okupili smo se ovdje 3. put po redu, smo domaćini Dalmatinskog festivala matematike na kojem sudjeluje 190 ekipa, skoro 800 učenika iz svih osnovnih i srednjih škola na području Dalmacije. Iznimno mi je zadovoljstvo prije svega vidjeti ovakav odaziv djece, odnosno učenika, pogotovo iz razloga što je matematika je sve, odnosno matematika je kraljica znanosti ili nema znanosti bez matematike. A znamo da su matematičke igre najbolje za razvoj kognitivnih sposobnosti kod djece. A i djeca su bila puna dojmova nakon završetka rješavanja zadataka. I danas mi je na natjecanju bilo dobro i zabavno. Što ti je bilo najlakše, što najteže? Pa bili su mi zadaci koje mogu računati najlakši, a jednadžbe nisam baš znala. Surađivali smo, malo smo se smijali i zabavljali. Zadaci su bili lagani i bilo je laganih, bilo je teških. Mislim da ćemo biti jako dobri, možda i osvojimo koji trofej. Bez obzira na rezultate, dječji osmijesi i dojmovi sve govore.